Posjetite Osijek tijekom prosinca jer vas očekuje najveći adventski sajam u Slavoniji s klizalištem i bogatim programima za djecu i obitelj. U središnje događanje Advent u parku i manifestaciju Božić u tvrđi očekuje vas još blagdanskih sadržaja poput veselog božićnog tramvaja i najbožićnijeg baleta Orašar, a za kraj godine ne propustite veseli novogodišnji koncert u Osječkom Hrvatskom narodnom kazalištu. Ostanite i dan dulje do Silvestrova te na glavnom trgu uplešite u novu godinu uz vatromet, čašu pjenušca i valcer na lijepom plavom Dunavu. Zato što je advent, zato što u Slavoniji, Baranji i Srijemu je drugačiji advent nego u ostatku Hrvatske, zato što možda do sad nismo bili na neki način isprezentirani i izreklamirani, to tako reći, u ostatku Hrvatske kao što to želimo biti u budućnosti. Advent u Slavoniji, ovaj advent je prepun snijega, odlično je, prelijepi ugođaj, nije prehladno i adventi koji su na neki način onaki kakvi su nekad davno bili. Znači imamo advent bez struje, kod nas na području naše županije Đakovo ima prekrasan mali advent, mali grad, Osijek ima svoj poseban advent u svom parku i na neki način imamo sadržaj koji želimo ponuditi cijeloj Hrvatskoj i ne samo Hrvatskoj, nego svi onima koji žele doći vidjeti advent. Jer na neki način možda i manji advent i advent koji nije toliko raskošan i velik, možda nekad i ljepši od onoga koji takav upravo je. Uputite se i u Baranju pa u Bilju doživite advent bez struje. Posjetite adventski sajam osvjetljen svijećama, fenjerima i otvorenim plamenom. Osim ambijenta, bez struje će se odvijati i program uz glazbenike koji pjevaju božićne pjesme i nastupe folklornih skupina. Prigodna će biti i ponuda hrane i toplih napitaka, sve po starim receptima. Mala turistička destinacija općine Bilje želi proslaviti advent na jedan starinski način, kuhajući stara zimska jela na starim šporetima i evo želimo doprinijeti jednom drugačijem ugođaju bez struje. Scenografija osvjetljena sa svijećama i lampionima i nadamo se da će svi naši posjetitelji uživati u tome. U Đakovu vas čeka advent pun koncerata uz božićni bal i picanaca, programe za najmlađe, adventski sajam i klizalište. Uživajte u okusima i mirisima blagdana, slavonskim delicijama, bajkovitim noćnim vožnjama fijakerom državne ergele Đakovo i zvuku praporaca, adventskih pjesama i živim jaslicama. Manifestacije Advent u Osijeku i Đakovu traju do 6. siječnja 2019. Advent u Đakovu se odvija pod sloganom Čaroliji nema kraja na Adventu Đakovačkog zavičaja i uistinu je tako jer trudimo se da sve bude u skladu sa tradicijom, s kulturom, povratku izvornosti. Evo možete vidjeti da je sve u znaku drveta, u znaku slame, svečano, dostojanstveno, u biti na Strossmayerovom trgu kako i treba biti. Što se programa tiče, svi gledatelji još uvijek stignu i na noćne vožnje fijakerom, božićnu utrku koja se održava u Đakovu u nedjelju, pogledati žive jaslice, božićni koncert tamburaškog orkestra, silvestarsku noć, klizalište, adventski sajam, bogatu gastroponudu i još mnogo toga naravno. Prošetajte božićnim sajmovima, doživite advent u Slavoniji i Baranji, zapjevajte i zaplešite, povedite voljenu osobu na romantičnu vožnju kočijom ili na božićno klizalište, a za kraj pošaljite svoju želju u nebo ili ušapnite djedu Božićnjaku.